pogledajte kako u svega nekoliko koraka sami možete izraditi tabure. Osim što će se odlično uklopiti u prostor u kojem nema mjesta za dodatnu fotelju, tabure može poslužiti kao priručno mjesto za sjedenje. Baza nam je automobilska guma. Iz MDF ploče izražite krug koji ste prethodno izmjerili prema promjeru gume i učvrstite ga na jednu stranu kako biste dobili bazu za sjedenje. Mi smo se služili ljepilom i vicima. Nakon što je sjedalo pričvršćeno, potrebno je gumu oblijepiti spužvom koju smo prije toga izmjerili, a da bi se ljepilo primilo, privremeno ćemo sve pričvrstiti pik trakom. Spužvom ćemo prekriti i gumu s gornje strane. Jednostavno smo prema gumi izmjerili spužvu, izrezali i pričvrstili ljepilo. Za podnožje smo kupili okruglu ploču za stol, čiji je radijus približno jednak radijusu gume. Nju ćemo obojiti u maslinasto zelenu. Nogice ćemo ostaviti u prirodnoj boji drva. Nakon što se ljepilo na spužvi osušilo, budući tabure odjevamo u vateline. I to tako da ga klamericama pričvršćujemo za gumu. Za potpuni izgled, tabure odjevamo u materijal po želji, koji ćemo pričvrstiti na isti način kao i vatelin. Preostaje nam još samo staviti postolje, postaviti nogice i vicima pričvrstiti podnožje za gumu. O mjestu na koje ćete smjestiti tabure odlučite sami. Može odlično poslužiti u dnevnom boravku, dječjoj sobi ili pak zasebnom kutku.